Pozdrav Neven, evo teška utakmica, težak teren, na kraju zaslužena pobjeda, kakvi su tvoji dojmovi? Pa gledajte, bila teška utakmica, svakako je teško igrati po kiši, ali nekako smo se skupili i uspjeli pobijediti. Dojmovi su teon, dojmovi su tako kako jesu, malo smo bili skrvani nakon dvije utakmice zadnje, nikako izvući tu pobjedu, ali eto, skupili smo glavu i uspjeli pobijediti. Evo sudjelovao si u prvom i drugom golu, kakav je osjećaj sad nakon utakmice? Pa odličan je uspjeh to ostvariti jer nikako nije teško dva puta testirati u ovom teškom vremenu, ali pobjeda je tu. Evo ga, hvala ti puno i sretno nastavku prvenstva. Hvala.